Poštovani, ovim putem vam želim predstaviti svoju web stranicu te pokazati što se možete naći na marinapomorac.com. Na početnoj stranici imate moj pozdrav i kratki opis mojih dostignuća. Na prvom ovdje linku imate moj životopis pod CV, moji kontakt podaci, e-mail adresa, te moji certifikati, tečajevi, seminari i osposobljavanja koja posjedujem. U novosti redovito objavljujem naravno same novosti. Najčešće se one odnose na neke izmjene na samim web stranicama, neke nove video upute, neke nove zahtjeve od strane kandidata i učenika. Pod video upute imate video upute za svaki predmet, stručni predmet iz smjera nautika, odvojene. Tako imamo za astronomsku navigaciju, terestičku navigaciju, stabilnost broda, elektronsku navigaciju, pomorsku meteorologiju, pomorske komunikacije, manevriranje i informatiku. Ako kliknemo direktno na video upute, ovdje ćete naći popis onoga što vam treba, osnovnoga, kako bi mogli pratiti video upute iz pojedinih predmeta. Kao na primjer, treba vam kalkulator sa trigonometrijskim funkcijama, pernica, školski pribor i sl. Te ovdje imate također male video upute, čisto da se podsjetite one osnova matematike, kako raditi sa kalkulatorom, te naravno u ovisnosti koji model Digitrona imate, također imate i posebne upute za vašu vrstu kalkulatora. I ovdje imamo jednu klasičnu interpolaciju podataka iz bilo kojih tablica. Najčešće se radi interpolacija u stabilnosti broda, međutim interpolacija kao proces se radi i u terestici, i u astronomiji, i u elektronskoj navigaciji, točnije svugdje. Ako odaberemo neki predmet, evo recimo astronomsku navigaciju, ovdje vas link vraća na te osnove matematike i upute za rad na Digitronu. Ovdje imate ispite, online testove gdje možete provjeriti svoje znanje, a onda dolje imate video upute za pojedine elemente i cjeline iz predmeta astronomska navigacija. Tako da možete kliknuti na ono što vas zanima, na ono što želite se podsjetiti. Video zapisi su od 5 do 30 minuta, ovisi o težini samog zadatka, zahtjevnosti. Naravno, po svakoj potrebi ovdje se ažurira i dodaju nove video upute kako neko zatraži da treba nešto dodatno biti pojašnjeno. Pod tečajevi imate Officer's Exam, STCV tečajevi, offshore tečajevi te zapovjednik jahte i voditelj brodice. Ako kliknemo na Officer's Exam, ovdje imate pravilnik o zvanjima i svjedodžbama osposobljenosti pomoraca, njegovu zadnju reviziju, broj 45 2014. Narodne novine. I onda dolje niže imamo sve potrebno za polagati ispit za časnika plovidbene straže na brodovima od 500 bruto tona ili većima. Imate potrebnu dokumentaciju za prijavu ispita, poručnički ispit kako izgleda. Ako kliknete na ovaj link, vodi vas na moj Dropbox folder gdje možete skinuti sve materijale dostupne za polaganje ovog ispita. To su pretežno literatura prikupljena tijekom godina navigacije i fakulteta. Ovdje imate link na pitanja za usmeni dio ispita pri našem ministarstvu, primjer pitanja koje su pitale druge kandidate na usmenom i koncept pismenih ispita sa primjerima zadataka, hidrostatskim tablicama, izvatkom iz pomorske karte koja vam treba recimo za polaganje ispita pri Lučkoj kapetaniji Šibenik. I naravno, svi ovi zadaci su obrađeni u video uputama pod naravno određenim predmetom. Dolje ispod, kad prođemo još i engleski jezik, imamo prvog časnika palube na brodu do 3000 bruto tona. To je takozvani kapetanski ispit. Također ovdje vidite imamo link na folder kapetanski, to je opet folder na Dropboxu gdje imate prikupljene materijale koji su potrebni za polaganje kapetanskog ispita.
I dolje niže imate primjere zadataka sa rješenjima, vidite ovdje, rješenje. I tako imamo za stabilnost, za terestiku, za astronomiju i naravno za engleski jezik. Ako recimo odemo na zapovjednik jahte i voditelj brodice, evo vidite tu nalazimo kratke napomene što to znači postati zapovjednik jahte i voditelj brodice, koje vam video upute bi mogle biti interesantne i korisne za sam ispit. I naravno evo napomena, zapovjednici jahte kategorije B imaju astronomsku navigaciju koja pretežno bude njima najteža za prihvatiti, zato što imaju jako slabo znanje terestičke navigacije. Naravno, govorimo samo o iznimkama, onda je dobro tu podsjetiti se i malo pogledati prije dolaska na sam tečaj. I ovdje pri dnu opet imate ispite pri našim kapetanijama koji dakle sadrže okvirno ova ovdje pitanja koja se najčešće vrte. Pod Train the Trainer, to je dakle sekcija za predavače, za učitelje, gdje tu recimo iz mog iskustva održavajući ovog tečaja osposobljavanje za predavača navodim što je bitno, što bi trebao svaki predavač proučiti, naučiti prije samog održavanja tečaja ili predavanja. Pod linkovi imate linkove na neke važne web stranice, imate također ispite online i offline. Ako kliknete na offline, skidate ih direktno na svoj kompjuter, a ako kliknete na online, otvara vam se u novom prozoru ispit koji možete tako iskoristiti za obnovu znanja pred sam ispit usmeni ili pismeni. Evo, i dolje su linkovi. Pod svaštara ovdje imamo, dakle sam naziv kaže svaštara, ovdje imamo Rubikovu kocku, kako se slaže, sve njezine verzije. Pošto kuglam, imate i nešto osnovno o kuglanju u Republici Hrvatskoj, dakle sa 9 čunjeva, skuba ronjenje jer sam i ronioc. Trenirala sam tekvando, tako da imate i nešto i tekvando. I ova tu stavka je jako zanimljiva također, pa ćemo kliknuti na nju, darovi. U zadnje vrijeme često dobivam e-mailove i pozive, pretežno od učenika i njihovih majki, koje se žele zahvaliti na mojim video uputama, te također pitati zašto je ovo sve besplatno. I onda moj komentar je da nije besplatno, zato postoji točno ova ovdje stranica koju vidite, marinapomorac.com/darovi i ovdje dolje imate popis darova koje želim. I sad tu recimo imate, da vidimo, nautički trokuti, flomasteri za bijelu ploču u više od 5 nijansi. Dakle, samo one 4 nijanse mi nisu dostatne i brzo ih trošim. Fotografije brodskih mostova i konfiguracija, to mi uvijek treba, kao pokazno, pogotovo novih brodova. Sve kancelirane knjige s broda, ako vam ne trebaju, također meni uvijek trebaju kao pokaz. Sva oprema sa broda ili oko broda koji planirate baciti u smeće, ima čak i takvi koji takvu neku opremu bacaju u smeće, karte, kompasi, sekstanti, zastavice, to je kao što vidite uvijek otvoreno, to mi uvijek treba. Onda imamo ovdje moju Gigaminx kocku, to vam je jedna naprednija Rubikova kocka, fantastična kocka koju želim, nadam se da ću je uskoro i imati. Onda dolje imamo Petaminx. E sad, Petaminx, ako kliknete na ovaj link, otvorit će vam nešto poprilično čudno, a to je Petaminx verzija Rubikove kocke. To vam je nešto fantastično, pogotovo ako volite slagati Rubikovu kocku. Međutim, ja još uvijek nemam. Planiram, ako je dobijem, ubrzo složiti je tamo negdje do mirovine, tako da što prije mi je nabavite, prije ću je složiti. Ali eto, i ona mi je isto tako cilj, Petaminx i Teraminx, isto darovi koje želim. Naravno, dok ih ne kupim, kao što vidite, sama sebi. Tako, ovo su sve darovi dok ih sama sebi ne kupim. Pa tu imate izbora. Onda imamo ovaj cjenovni rang malo skuplji od 5000 kuna, pa nadalje laptop. Bilo bi poželjno da imam laptop. Moj kompjuter star 14 godina je dobar, drži se, ali ipak bi trebao imati rezervu praunuka sa Windowsima malo naprednijim. Onda tu imamo moju jednu
poznanicu, prijateljicu koja mi pomaže anonimno. Imamo jednog kolegu budućeg koji mi također pomaže anonimno dok se ne izjasni drugačije. A ovdje dolje to su sad već ekstremi. Dvosobni stan u Šibeniku, naravno, ko ima, neću ga odbiti. Nikakav dar se ne odbija, to znamo. Kuća s bazenom, teniskim terenom, naravno, ako imate viška, sve prihvaćam. Tako da ništa ovdje što vidite na mojoj web stranici nije besplatno, tu je popis darova, pa ko voli, nek šalje. Tu su moji kontakt podaci. Naravno, poanta svega je da i učenici i kandidati i oni koji to žele, a ne mogu sebi priuštiti, ipak imaju neke informacije dostupne, ipak imaju priliku da nauče u privatnosti svoga doma. Naravno, uvjet je da imate kompjuter i internet, tako da i to je neki financijski trošak da bi se ovo moje iskoristilo, da bi ovo moje uopće pomoglo. I zadnja ova stavka ovdje Omega, to je moj mali kreativni kutak gdje objavljujem neke fotografije, nešto vidite ovdje. Evo ovdje imate moju kćerku, evo bolnica, čekaonica u bolnici, vidite otiske. Ovo vidite avioni su napravili. Kut od 90, to me također fasciniralo. I tako, to vam je ova moja web stranica. Pretpostavljam da su dvije najvažnije stvari za vas ako ste nautičar ili budući nautičar, ove tu, dakle video upute i tečajevi. Tako da eto, ako smatrate da vam služi nečemu, onda otiđite i na ovu ovdje stranicu. Ako vam ne služi ničemu, žao mi je, nadam se da će u budućnosti biti puno bolje. Ugodan dan vam želim.